Turistička sezona u koju su se polagale sve nade za spas gospodarstva sada je iza nas. Iako se pokazala uspješnijom od predviđanja, za ublažavanje posljedica koje je koronavirus ostavio, čini se, neće biti dovoljna. Brojni sektori gospodarstva korona krizom su još uvijek pogođeni, zbog čega je vlada mjere za spas gospodarstva odlučila produžiti do kraja godine. Krećemo, mogu reći, donekle neizvjesnu jesen, jer turizam nam je bolji nego što smo očekivali da je, ali ipak lošiji nego prošle godine. Nisu dovoljne zalihe napravile i mnogim firmama će trebati pomoć da prežive ovu jesen, zimu, pa do proljeća, kada nadam se da će sve ovo biti iza nas i da ćemo krenuti normalno živjeti. No do tada slamku spasa brojni će morati pronaći u potporama. Mjera za mikropoduzetnike, znači za svi oni koji zapošljavaju do 10 ljudi, koji imaju pad 50% bez obzira na djelatnost, mogu dobiti do 2000 kuna po radniku. Opcije postoje i za najugroženija zanimanja, koja su zbog epidemioloških mjera rad morala obustaviti ili je on bio smanjenog kapaciteta. Za njih su uvjeti sljedeći. Mjera za ugrožene djelatnosti, znači to je za one djelatnosti koje su najviše ugrožene, a to je znači turizam, odnosno usluživanje hrane, jela i pića, smještaj, putničke agencije, promet, event industrija i još neke usluge vezano uz to, mogu dobiti do 4000 kuna po radniku. I što uveli smo novost, znači sad vidimo da se ili zatvaraju ili ograničavaju odlukama stožera neke djelatnosti, kao što je recimo svatovska industrija i sve to, i naravno da tu onda svi ti organizatori, sve što je vezano, pate. Oni ako su ograničeni radom stožera, bez obzira na djelatnost, ako imaju pad od 60%, mogu dobiti do 4000 kuna. Plus plaćene doprinose po radniku. Vladine mjere i do sada su za cilj imale očuvanje likvidnosti, ali i zaustavljanje najavljivanog rasta broja nezaposlenih. Ja mislim da ćemo mi tako čuvati većinu radnih mjesta, kao što smo i ova prva tri mjeseca kad smo imali totalni lockdown očuvali preko 600.000 radnih mjesta sa našim mjerama i dati na neki način poduzetnicima da prodišu, da drže glavu iznad vode i da krenu spremni, znači kao što sam rekao, kad ova kriza prođe, a proće, i nadam se da će što prije proći. Sve informacije o mogućnostima i potporama bit će, navode iz ministarstva, transparentno objavljene, a uvjeti jasno definirani. Zato sve zovem da prate i naše stranice Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike i stranice Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Slobodno tamo imaju obrasce za ispuniti, imaju aplikaciju za pitanje i sve dalje, tako da ja očekujem da će dosta oni stvarno kojima treba koristiti te mjere, a daj Bože da ih ima što manje, znači da će ljudi moći sa svojim vlastnim poslovanjem plaćati i radnike i svoje poslovanje.